Lijep pozdrav svim gledateljima javnih predavanja na Zvjezdarnici. Osim mene je pripala osobita čast najaviti našeg Antu Radonjića. Nastavljamo jedan set predavanja koji će ići do skroz mjeseca svibnja. Ja samo želio bih naglasiti, prvo zahvaliti se Anti što nam je došao, što svake godine nam dođe i održi jedno prekrasno predavanje. Čak smo imali zahtjeve da snimamo ta predavanja i prije korone i prije nego što se nije moglo, što je došlo do toga da ne možemo posjećivati predavanja. Pa evo, ovo je nekako nas natjeralo sve to skupa da i ljudi izvan Zagreba mogu pratiti ovo predavanje. Tako da mi je drago u jednu ruku i da smo uspjeli to nekako pokrenuti online. A drugo, želio bih reći da tijekom predavanja ili nakon, chat je otvoren i svi zainteresirani mogu postaviti pitanje vezano za ovu prekrasnu temu astronautika 2021. Znam da imamo puno toga, Ante, tako da evo, hvala vam još jednom. Hvala ti, Darije, hvala. Ja lijepo sve pozdravljam gdje god se nalazite, baš mi drago da smo ovako večeras zajedno. Možda neki nisu večeras pa će biti neki drugi dan, to je dobra prednost ovoga. Evo, to je moje prvo predavanje online ovdje u Zagrebu na Zvjezdarnici. I ja ću vam sad pokušati ispričati nešto što je smatram važno upravo za ovaj trenutak, a na polju znači svemirskih letova. Počet ću s jednom neobičnom slikom. Ona je nedavno objavljena, a snimljena je zapravo prošlog ljeta. Vrlo neobična slika. Ovo je planet Venera, a snimila ju je američka letjelica Parker, Solar Parker, koja mora više puta proletiti pored Venere. Zašto? Da bi s pomoć gravitacije Venere tako mijenjala svoju stazu, da bi se mogla sve više približavati našoj zvijezdi, našem Suncu. Tako da je ona usput snimala Veneru, ove crtice koje se vide, nije sigurno zapravo što je to, ili to od čestica prašine, od udaraca o samu letjelicu, ili su možda to zapravo utjecaji zračenja, odnosno kozmički zraka, i zato su ostale ove crtice na fotografiji. Ali, ovo je zanimljivo. I to je iznenadilo ne samo znanstvenike, nego inženjere. Naime, ovdje se nadzire najveća visfera na Veneri, Afroditina Zemlja. I sad se svi čude kako to. Napravili su kameru koja treba snimati dio sunčeve korone, treba snimati sunčev vjetar, ali to je kamera za vizualni dio spektra. Kako sad ovo? Nije moguće da je tu sad oblaci su napravili rupu i da mi sad gledamo prema površini. To je nemoguće. Da li to znači da ta kamera koja je rađena za vizualni dio spektra, da ona možda ipak zahvaća i toplinski dio spektra? Samo su rekli da zapravo moraju sa duplikatom kamere otići u laboratoriji i vidjeti jer zaista ta kamera snima van vizualnog dijela spektra. Jer niko je nije očekivao da će se moći ovako vidjeti Afroditina Zemlja na toj slici koju je napravila upravo ta kamera. Evo, zato kažem da su i znanstvenici, inženjeri iznenađeni i sad eksperimentima u laboratoriju moraju zapravo pokazati jer to zaista tako, da li je kamera zaista sposobna snimati taj toplinski dio spektra, jer Afroditina Zemlja zbog svoje visine ona ima temperaturu oko 30 stupnjeva manju od one prosječne temperature koja na Veneri iznosi oko plus 460 stupnjeva Celzijusa. Ali idemo mi od Venere na sljedeći planet. Dakle, vidite, tri letjelice su prošle godine u srpnju lansirane prema Marsu. Nije to rekord. Tamo od 1973. godine tadašnji Sovjetski savez je bio lansirao čak četiri letjelice prema planetu Marsu. I ovaj put su trebali biti četiri, ali Europa i Rusija su morali odustati od lansiranja svoje zajedničke misije ExoMars. Zašto? Pa zato što su zbog tehničkih razloga kasnili, a pandemija COVID-19 je samo zapravo stavila točku na to. Tako da je Europa s Rusijom odustala od svog projekta, ali prva letjelica koja je sad u veljači ušla, to je bilo 9. veljače, dakle prije mjesec dana, koja je ušla u orbitu oko Marsa, bila je letjelica Ujedinjenih Arapskih Emirata. Letjelica koja prazna ima 550 kg, ali sa 1350 kg bi bila njena masa kod lansiranja jer je ponijela 800 kg goriva. Kako su Ujedinjeni Arapski Emirati uspjeli napraviti u 5 godina i lansirati ovu letjelicu? Naime, oni su se jako lijepo dogovorili, imaju jako velike ambicije i oni su ovu letjelicu napravili u suradnji sa Sjedinjenim Američkim Državama.
Tu je sudjelovalo 150 inženjera iz Ujedinjenih Arapskih Emirata i 250 inženjera i znanstvenika sa američkih sveučilišta. Tako da je letjelica zapravo razvijena u SAD-u. Tu su bila ključna tri američka sveučilišta, u Koloradu, u Arizoni i na tim sveučilištima, znači, su oni napravili određene dijelove, određene instrumente. Tu su učesnici iz Ujedinjenih Arapskih Emirata stekli iskustva. Čak im je, imali su i sastanke sa Indijskom svemirskom agencijom, pa im je Indija davala svoje iskustvo, jer je Indija isto imala, ima i dalje jedan orbiter u orbiti oko planeta Marsa. I letjelica je imala sretan let. Vidjeli smo kako izgleda kontrola leta u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Vidjeli smo da su oni to vrlo profesionalno izveli sve, pratili sve. I evo, letjelica je sada u orbiti. Njena orbita je specifična. Minimalna visina je 20.000 km od Marsa, a maksimalna oko 42.000 km. To je specifična orbita jer će ona posebno istraživati uvjete u atmosferi i treba pokazati kakve su promjene u toku dana i promjene u toku sezone. Dakle, ona će na jedan specifičan način istraživati atmosferu iz orbite koja nije bila primjenjivana na dosadašnjim letjelicama koje su kružile i kruže oko planeta Marsa. Moram reći, ova letjelica koja se zove Al-Amal ili u prijevodu Nada, moram reći da je ona zaista pokazala se ok. Ona zaista ima svu znanstvenu vrijednost jer ima nekoliko vrijednih znanstvenih instrumenata. Također je interesantno spomenuti da glavni direktor u Ministarstvu tehnologije Ujedinjenih Arapskih Emirata je zapravo žena koja je zapravo rođena u Iranu, koja je onda otišla u Ujedinjene Arapske Emirate, te onda u SAD-u studirala i doktorirala na informatici i ona je sada bila jako važna, ona je bila upravo zamjenik glavnog šefa programa za lansiranje ove letjelice. I moram reći da su se dobro pokazali jer su pružili priliku mnogim ženama u Ujedinjenim Arapskim Emiratima da sudjeluju kao inženjerke u ovom projektu. Idemo dalje. Kineska letjelica. Jako velika, masivna, jako komplicirana letjelica koja je kod lansiranja imala oko 5 tona. Dakle, zaista masivna letjelica. To je zapravo prva kineska letjelica upućena uspješno prema planetu Marsu. Vidimo njen jako veliki orbiter i vidimo kapsulu u kojoj se nalazi lander, a na landeru se nalazi i rover. Dakle, Kina već od prvog puta ne samo da lansira nešto u orbitu oko Marsa, nego ima za cilj ispustiti meko na površinu Marsa i odmah donijeti tamo jedan rover koji ima nešto više od 200 kg. Dakle, vrlo, vrlo ambiciozan program Narodne Republike Kine. Ta letjelica je tako velika da ona imala dovoljno goriva da je kompletno ušla u orbitu oko Marsa. To znači da nije lander može čekati. Znači, oni mogu sad dodatno još snimati mjesto za spuštanje, da još bolje vide je li mjesto za spuštanje koje je već određeno, da je ono zaista pogodno, i mogu birati meteo uvjete. Znači, u slučaju da bude neka pješčana luja, oni mogu čekati i odgoditi. To me podsjeća na američke letjelice Viking 1 i Viking 2 1976. godine, koje su također ulazile u orbitu oko Marsa. Ali, kad ulazite u orbitu oko Marsa, to znači, ako cijeli sistem ulazi u orbitu oko Marsa, onda morate imati puno više goriva da bi cijeli sistem ušao u orbitu. Jer kad imate lander koji ide direktno u atmosferu, onda on nema toliko goriva jer atmosfera će smanjiti najveći dio njegove brzine. Evo, Kina ima tu misiju gdje je zapravo kompletna letjelica sada u orbiti oko planeta Marsa. Ona je 10. veljače ušla u orbitu oko Marsa i očekuje se negdje u svibnju ili u lipnju. Oni će odlučiti da lander spuste na površinu planeta Marsa. Dakle, jako, jako velika letjelica, ona je ušla u jednu eliptičnu stazu, oni su stazu već promijenili, tako da je staza sada otprilike polarna orbita oko planeta Marsa. Kineska letjelica zove se Tianwen 1. Ovako izgledalo lansiranje te letjelice, iskoristili su najjaču kinesku raketu, dugi Mach 5, to je moćna raketa koja može u nisku orbitu poslati 25 tona. A pogledajte, ovo je slika u svemiru, pa se pitamo koji je zapravo slikao. Naime, jedna kamera je bila odbačena od letjelice i dok se udaljavala, ona je snimala. Tako da smo dobili zapravo sliku u svemiru, u međuplanetarnom prostoru. I sama letjelica je snimala također kameru koja se udaljava od letjelice upravo u ovome trenutku. Tako da ovdje lijepo vidimo ove velike solarne baterije.
i vidimo u glavnu antenu za održavanje radioveze sa Zemljom. Dakle, kineska letjelica je 9. veljače ušla, znači, uspješno u orbitu oko planeta Marsa. Evo, ovo je bila prva slika koja je Kina objavila i ta slika je napravljena, znači, dok se letjelica približavala planetu Marsu. Onda smo tu sliku vidjeli u boji, a ovako izgleda staza s kojom je letjelica došla do planeta Marsa i onda je ušla prvo u jednu orbitu, a onda su tu orbitu korekciju mijenjali. I na kraju će letjelica, znači, ispustiti svoj lander na površinu planeta Marsa. I ovo je prva slika kineska koja je objavljena, a pokazuje područje sjevernog polarnog područja planeta Marsa. Dakle, tu vidimo sjevernu polarnu kapu na planetu Marsu. I ovo je zanimljiva slika, crno-bijela slika, gdje je rezolucija negdje oko 7 metara. Vidimo kratere i ovo, vidimo pješčane dine, čiji se glatki obronci jako lijepo svijetle i reflektiraju sunčevo svjetlo. Evo još jedna takva slika sa kineskog orbitera, znači snimljena je sa visine od nešto više od 300 km iznad planeta Marsa. A ovako će izgledati spuštanje kineske letjelice. Vidimo lander, on će ovdje ispustiti svoje vršne tračnice u kojima će ovo malo vozilo sići na površinu planeta Marsa. Po dimenzijama i po obliku ono dosta podsjeća na američke rovere Spirit i Opportunity koji su godinama funkcionirali na površini planeta Marsa. Mali Opportunity je izdržao čak 15 godina i na kraju je zapravo završio misiju jer ga je omela pješčana luja kad više nije mogao dobijati dovoljno svjetla za svoje fotonaponske ćelije. Evo, ovako će kineski rover, dakle, sići na površinu Marsa. On ima naravno solarne baterije koje mu služuju ne samo za dobijanje električne energije, nego po noći treba grijati određene dijelove. Primarna misija rovera bi trebala trajati oko 3 mjeseca, ali bi oni mogli držati naravno i puno više. A sad prelazimo na američki rover Perseverance. Dakle, njegova glavna karoserija je zapravo identična otprilike kao Curiosity, a Curiosity, da se podsjetimo, spustio se u kolovozu 2012. godine na Mars. Prema tome, Curiosity na Marsu radi već preko 8 godina i dalje je uspješan. Dakle, imamo 6 kotača, malo su poboljšani, pojačani su. Vidjeli smo na Curiosity-u da ono oštro Marsovo kamenje dosta ruiniralo kotače na Curiosity-u. Ono pokazuje rupe, velike oštećenja. Tako da su ovi kotači puno jači da mogu bolje da se snalaze na tom vrlo nepogodnom Marsovom kamenju. A ovdje ispod, ovdje se nalazi spakiran prvi helikopter koji treba letjeti u atmosferi jednog drugog nebeskog tijela. On je ovdje malo sklopljen, ovdje se vidi njegove fotonaponske ćelije i on će biti iz ovog dijela spušten na površinu Marsa uskoro, recimo tamo negdje vjerojatno sljedećeg mjeseca, dakle u mjesecu travnju. Ovdje se nalazi radioizotopni termoelektrični generator koji koristi plutonijum dioksid 238 i on zapravo snabdijeva sa 110 W snabdijeva instrumente. I što je jako važno, on osigurava i dovoljnu količinu topline da se mogu grijati osjetljivi uređaji. Tako da negdje otprilike oko 2000 W je ona energija koja se troši za zagrijavanje dijelova rovera Perseverance. Evo ovdje vidimo kako izgleda zapravo ovaj mali helikopter koji ima svega 1800 grana, ali on je ovdje složen, spakiran je na tom donjem dijelu, na trbuhu samog rovera. Ovdje vidimo čovjeka, a ovdje se vide dvije helice. Naravno, Marsova atmosfera je jako rijetka i te helice moraju imati jako veliku brzinu, preko 1000 obrtaja u minuti, da bi se to malo vozilo moglo podignuti i letiti u atmosferi Marsa. Atmosfera je tamo, kao što znamo, 100 puta rijeđa nego na Zemlji. Evo ovdje na mehaničkoj ruci je napisan naziv rovera Perseverance, što znači ustrajnost. I u čast cijelom medicinskom osoblju koje se bori
preko godinu dana protiv pandemije COVID-19, oni su onaj poznati simbol za medicinu su stavili ovdje sa zemljom i orbitom. Evo, to je dakle u čast svim liječnicima i medicinarima cijeloga svijeta. Evo kako je izgledao rover kad je zapravo bio sav već kompletiran. Vidimo onaj njegov jarbol gdje se nalaze glavne kamere na ovoj glavi jarbola. E sad vidite, cijeli ovaj kompleks ima otprilike 4 tone. Znači imamo toplinski štit, imamo sam rover, možemo se vratiti, onda imamo ovaj svojevrsni nebeski ili raketni kran. Dakle, to je zapravo konstrukcija s raketnim motorima za kočenje, za spuštanje. Vidimo gornji štit lendera, a ovo je onaj modul ili orbitalni dio, ali koji će zapravo izgorjeti u atmosferi Marsa, jer on služi za sve ono što je potrebno od Zemlje do Marsa. Znači, na njemu se nalaze motori za korekciju, za održavanje veze i prije dolaska u atmosferu Marsa, taj modul se znači odvaja, a ovo je znači sam lender koji onda započinje spuštanje na površinu planeta Marsa. Ovdje vidimo donji dio, znači ovo je bez toplinskog štita, kako izgleda taj donji dio samoga rovera Perseverance. Evo ovdje je, vidite, u ovom omotu se nalazi mali helikopter Ingenuity. Tu vidimo ovih 8 raketnih motora na raketnom kranu, koji je znači iznad samoga rovera. A ovo je gornji poklopac cijeloga tog lendera, tako da je njegova širina negdje preko 4 metra. Ovdje je raketa Atlas koja se posebnim avionom transportira na Floridu za lanciranje. Evo ovdje vidimo tu raketu Atlas 5. To je poznata raketa, ovdje vidimo rusku ćirilicu, jer to je poznati ruski motor RD-180, motor koji ima dvije mrasnice, a koji koriste na raketi Atlas 5 raketi koja je lansirala mnoge značajne, dakle, američke međuplanetarne letjelice. Ovdje vidimo ovaj gornji dio nos rakete, rastavljen u dva dijela, to je taj, dakle, konus koji štiti koristan teret, ovdje vidimo, znači, samu misiju, dakle sam lander sa onim modulom koji je ispod njega. A ovdje vidimo, evo je taj vršni dio rakete, taj vršni zaštitni konus rakete, unutar kojeg se nalazi sama letjelica i sad se dizalicom on prebacuje na vrh rakete Atlas 5. I evo, vidimo polijetanje rakete Atlas 5 koja ima dodatne boostere, ovdje je ovaj gornji stupanj, tu je unutra gornji stupanj zove se Kentaur, na tekućoj vodi i tekući kisik, koji je letjelicu ubacio na putanju leta prema planetu Marsu. Evo ovdje vidimo letjelica nakon što je lansirana s raketom, te ono kako ona izgleda za vrijeme putovanja, dakle od Zemlje do Marsa. I onda se onaj modul odvaja i lander će ući velikom brzinom, preko 5 km u sekundi ući će u atmosferu planeta Marsa. Onda nastupu onih 7 minuta užasa za letjelicu, 7 minuta strave, kako to znanstvenici znaju reći, kad se ovaj toplotni štit zagrije nakon 1300 stupnjeva Celzijusa. A onda na visini od oko 11 km otvara se padobran. Padobran se otvara pri nadzračnoj brzini. Na Marsu je brzina zvuka zbog rjeđe atmosfere nešto ispod 250 metara u sekundi, dok je na Zemlji u prosjeku uz more oko 340 metara u sekundi. Međutim, ovdje je brzina letjelice bila 420 metara u sekundi pri otvaranju ovog padobrana, čiji je promjer 21,5 metar. Ono što je posebno zanimljivo kod ove misije, to je koliko su ovdje bili u mogućnosti da letjelica emitira signale tijekom spuštanja. Tako da su kontroli leta svaki put mogli pratiti da li je određena etapa, faza leta prošla jako dobro. I mi koji smo pratili to direktno u direktnom prijenosu smo točno mogli vidjeti što se događa. Naravno, bilo je potrebno preko 11 minuta da signal, radio signal stigne do Zemlje, tako da smo sve gledali sa zakašnjenjem. Ali smo mogli pratiti svaku pojedinu etapu spuštanja ove letjelice na planet Mars. Onaj osnovni signal koji pokazuje da li letjelica dobro radi, on je čak priman direktno na Zemlji pomoću velikih antena, a
Posebno je bila održavana radio veza letilice da se spuštala sa orbiterima koji su imali zadatak da u orbiti oko Marsa primaju signale dok se lander spušta na površinu planeta Marsa. I evo, imamo lijepu sliku otvaranja padobrana. Dakle, prvi put u povijesti snimljeno je zapravo kako se otvara i kako djeluje padobran pod Marsovim nebom. E sad ovdje možete primijetiti određena svjetla, bijela i crvena polja. E, vidite, to su znanstvenici namjerno napravili, kasnije su postavili pitanje da to neko dešifrira i ljudi su to onda dešifrirali i javili su. Naime, oni su u binarnom kodu ovdje napisali poruku, a sad ćemo vidjeti zapravo kako se to prevede. Evo vidite. A zapravo, poruka je otprilike glasi: odvažite se za velike stvari. To je ta poruka. I tu su još koordinate GPL-a, laboratorija na Kaliforniji, gdje je letilica rađena. Tako da su oni zapravo to sve ubacili u šiframa, u binarnom kodu, ubacili su tako da se može zabilježiti preko ovih polja na samom padobranu. Znači, taj padobran je onako bio lijepo smišljen kao jedna zagonetka da možeš zapravo počitati poruku na njemu. E, vidite faze spuštanja. Dakle, nakon otvaranja padobrana odbacuje se toplinski štit, a radar mjeri visinu. Ono što je prvi puta primijenjeno kod spuštanja na Mars, a to je sistem za autonomnu navigaciju. Dakle, letjelica je ne samo radarom pratila visinu i brzinu, nego ona je pomoću jedne crno-bijele kamere snimala teren i slike uspoređivala sa mapom koju je imala u svom računalu. Tako da je letjelica bila u stanju da, ako se spušta na teren gdje su nezgodne stijene ili litice, da ona može zapravo manevrirati malo u stranu. Ona je imala mogućnost da se spusti 600 metara u stranu u slučaju nepravilnog terena. I time su oni željeli biti sigurni da će se letjelica sigurno spustiti. Zatim, vidite, odvaja se toplinski gornji dio štita, se odvaja s padobranom, a onda se pale raketni motori na ovoj raketnoj konstrukciji. Oni se pale na visini od 2100 metara, dakle malo više od 2 km. I tu je još brzina značajna, oni dalje smanjuju brzinu. I na visini od 20 metara brzina je svega negdje otprilike nepuna 3 metra u sekundi. A onda se na posebnim sajlama se vozilo spušta ispod raketnog krana i uskoro dodiruje Marsovo tlo. Brzina spuštanja je negdje oko 2,5 km na sat. Dakle, vrlo mala brzina dodira tla. A raketni kran pojačava motore svoje i odbacuje se i pašće sa strane na sigurnu daljinu nakon što je obavio ovo spuštanje. Dakle, ova tehnika spuštanja je uporabljena kod Curiosity, a samo sada su prvi put koristili, dakle, autonomnu navigaciju radi sigurnijeg spuštanja. Jer ovo mjesto je bilo tako opasno da se ranije ne bi usudili spuštati se na ovo mjesto koje su izabrali. I što je jako zanimljivo, i ove puta je bilo moguće snimiti za vrijeme spuštanja letjelicu. Naime, orbiter koji kruži oko planeta Marsa, Mars Reconnaissance Orbiter, on je uspio snimiti letjelicu, znači, dok se spuštala. Evo vidite, ovdje se vidi baš, ona se inače spustila ovdje, baš tu na ovom mjestu se letjelica spustila. Ovdje je ova velika naslaga, to je delta rijeke nekadašnje. Evo, tu se vidi padobran, ovdje je slika podvojačana i vidimo padobran i letjelicu, kako se spušta padobranu, znači u atmosferi planeta Marsa. To je snimljeno sa daljine od, mislim, 700 km. Evo, ovako je izgledao trenutak kad je rover dotaknuo tlo na Marsu i u tom trenutku, naravno, zavladalo je veliko veselje, jer bila je uvijek velika strepnja je bila da li će neka sitnica ugroziti cijelu misiju. I ovo je krasna slika koja je snimljena sa one raketne konstrukcije koja je ispod sebe snimila rover koji je tad bio možda 2 metra iza Marsovog tla. Ovdje vidimo ove tri sajle koje nose rovera, koje su ga spustile, a ovdje su razni vodovi i kablovi koji će biti prekinuti. Pomoću pirotehnike se sve prekida da bi se onda rover oslobodio od ovog raketnog krana koji ga je doveo meko na površinu planeta Marsa. I stižu prve slike,
Ovdje vidimo lijepo sjenu kotača, vidimo Marsovo kamenje, vidimo ove planine, to je možda obod nekog kratera malo dalje. Zavladalo je dakle veliko veselje u kontrolnom centru, svi su pod maskama, ali skaču od veselja. A vidite da su i uporabili posebno crveno svjetlo u čast misije na Mars kad su zidljavali neboder. I ovdje vidimo kako rover izgleda, znači on ima 1025 kg, tako da je, on je zapravo 126 kg veće mase nego onaj prethodni njegov Curiosity. Inače, moram reći, ovaj rover, njegova primarna misija je blizu 2 zemaljske godine, ali nadamo se da će dosta raditi, kao što Curiosity dosta radi. I on bi mogao čak raditi 14 godina sa onim radioizotopnim termoelektričnim generatorom koji ćemo osiguravati toplinu i koji ćemo osiguravati, znači, električnu energiju. Jako je važan ovaj rentgenski spektrometar s kojim će se moći utvrditi elementarni sastav. On može prepoznati preko 20 elemenata u Marsovom tlu, a onda tu su još i posebne kamere. Recimo, ovaj Sherlock, to je ultravioletni spektrometar koji je posebno napravljen da može, recimo, prepoznati određene minerale, da može prepoznati određene kemijske spojeve. Tu je i Watson, njegova kamera koja će snimati mikroskopski sitne čestice praha. Tako da će zapravo biti moguće na jednoj maloj čestici prašine napraviti jednu dobru analizu i vidjeti koji su elementi u njoj prisutni i koji su minerali u njoj prisutni. A ovi nazivi Sherlock i Watson, zapravo to su kratice, ali oni su te kratice tako lijepo namjestili da, naravno, podobili su imena poznatih detektiva iz priča. Naravno, vozilo ima i poseban uređaj kao eksperiment za proizvodnju kisika iz CO2, koji je glavni sastojak negdje kod 95% Marsove atmosfere CO2, i on će iz CO2 zapravo proizvoditi kisik. To je možda negdje 10 grama na jedan sat, ali to je čista demonstracija, jedna da se vidi da li je to moguće. Jednog dana će puno veća postrojenja proizvoditi kisik koji će biti važan za disanje i koji će biti važan kao oksidator za buduće rakete koje će polijetati s Marsa, pa će trebati, znači, napuniti njihove spremnike sa gorivom. Dakle, imamo niz kamera. Sam rover ima ništa manje nego 19 kamera. A kad se uzme cijeli lander i helikopter, onda je to ukupno 23 kamere. Dvije male kamere ima sam helikopter. Evo ovako će, znači, rover istraživati Marsove stijene i Marsovu površinu. Dakle, vidite, Curiosity se spustio ovdje, INSAT se nalazi ovdje, kineski Tianwen 1, on bi se trebao spustiti nam u tu dijelu, a tu je Perseverance. To su sve velike međusobne daljine kad se gleda na ovakvoj maloj karti planeta Marsa. Dakle, vidite gdje je radio Opportunity, ovdje se treba spustiti Rosalind Franklin, to je europski rover koji se mora spustiti sa europsko-ruskim landerom. A vidite, spuštanje je planirano negdje između travnja i srpnja 2023. godine, jer sljedeće godine treba biti lansiranje te zajedničke misije ExoMars između Europske svemirske agencije i Ruske svemirske agencije. A nekad su se spuštali stari Vikingi, evo Viking 1 se, znači, spustio ovdje. Onaj prvi mali rover se spustio tu. Opportunity je, znači, tu, Viking 2 se spustio jako sjeverno ovdje. Dakle, sada na Marsu i dalje radi Insight i radi Curiosity. Oni su međusobno daleko, prilično, znači nisu oni baš blizu. Spirit je ovdje radio. Znači, Perseverance se ovdje spušta. E sad pazite, velika je daljina Perseverance i Insighta. To je negdje oko 3500 km. To je, zašto je to interesantno? Jer seizmometar na Lander Insight, on je možda mogao snimiti nekakav seizmički val od spuštene Perseverance. Naime, Perseverance je morao prije ulaska u atmosferu morao izbaciti određene balaste koji su mu služili dok je retirao u svemiru. E, ti balaste su velikom brzinom udarili površinu, pa se razmišljalo da li je moguće da je seizmometar na Insightu možda registrirao seizmičke valove od udarca tih balasta. Za sad još nema informacije da li je nešto zabilježeno, ali će oni pažljivo analizirati
sve ono što je zabilježen insight, da vide da li se negdje vide neki valovi, seizmički valovi od pada, dakle tih elemenata perseverenca, a samo spuštanje perseverenca na svakoj velikoj daljini nije moglo prouzročiti nešto što bi insight koji je dosta daleko mogao znači registrirati. Dakle, vidite, tu je curiosity, tu je insight, a ovdje se spustio perseverance. Znači, Viki 2 se spustio, bio puno sjevernije, Spirit je bio na ovoj strani, Opportunity na ovoj strani, Pathfinder koji je donio prvog sađana na malog rovera, tu se spustio Viking 1, a Fenix se spustio najsjevernije. Fenix se spustio, dakle, negdje na skoro 70 stupnjeva sjeverne Marsove širine, to je bio jedan lander koji je na dubini od 2 cm došao do pravog vodenog leda, kad smo prvi put vidjeli kako odmah ispod površine možemo naići na vodeni led. Evo vidimo lijepu sliku gdje se vidi Marsovo kamenje i kotač na roveru Perseverance. Pogled malo dalje, ovdje se vidi kako su raketni motori zapravo jednostavno izbrisali malo ovo tlo, pomakli su u prašinu na mjestu spuštanja. Vidimo dijelove na samome roveru. Tu su i razni uzorci koji služe za kalibraciju. Među njima je čak jedan bilić jednog pravog meteorita koji je s Marsa stigao na Zemlju. Da bi mogli točno prema njemu, pošto je on poznat na Zemlji i dobro istražen, kalibrirati dakle, instrumente. A tu su i uzorci svemirskog odijela, razne vrste materijala kojim se rade svemirska odijela, da bi i to mogli, pošto je jako poznato, da bi po tome isto mogli kalibrirati instrumente i posebno recimo instrumente koji trebaju raditi analizu, a također i boju. I vidite, jezero krater, mjesto gdje se spustila ova letjelica sa roverom Perseverance. Kada je Međunarodna astronomska unija tamo negdje 2007. godine prihvatila prijedlog da se ovaj krater nazove imenom Jezero krater prema općini Jezero koje se nalazi u Bosni i Hercegovini, nešto istočnije od grada Jajca. Tada niko nije ni mislio da će Jezero krater biti ovako slavan krater kao što se pokazalo. Jer upravo su oni ovdje pronašli jedno mjesto koje je posebno interesantno kada trebate tragati za eventualnim tragovima nekog primitivnog života, nekog mikrobiološkog života koji je možda postojao prije više od 3,5 milijardi godina na planetu Marsu, jer možda je ovdje neka tekla rijeka, ovdje se nalazi dolina Neretve, tu je dolina Save, ovdje je dolina Plive, ovdje je dolina Une, dakle, oni su upravo iskoristili ta imena na osnovu toga što su to lokacije koje se nalaze u Bosni i Hercegovini blizu općine Jezero. I dakle, ovdje se znači Perseverance spustio, a taj krater je, kao što vidimo, dosta velik. I iz orbite oko Marsa, orbiter je snimio gdje se nalazi sam rover nakon spuštanja, snimio je gdje je pao toplinski štit, tu je udario površinu Marsa, snimio je onu konstrukciju koja se ovdje srušila nakon što je spustila samo vozilo i ovdje je onaj gornji štit sa padobranom. Dakle, sve se jasno vidi gdje je što palo ili se spustilo na površinu planeta Marsa. Evo, ovo je baš sam rover, a pogledajte kako se vide tragovi rada NASA raketnih motora koji je ovdje zbrisao malo prašinu sa površine na obje dvije strane. Evo, ovdje vidimo taj gornji dio štita i padobran na površini Marsa, dakle, fenomenalna slika iz Marsove orbite. Evo, ovo je mjesto gdje je pao onaj raketni kran. Ali tu vidimo Marsove pješčane dine. Ovo je mjesto gdje je pao onaj toplinski štit, gdje je udario. On je velikom brzinom udario. A ova spisateljica znanstvene fantastike, njoj čast su zapravo dali ime mjesta gdje se letjelica spustila. To je Octavia Butler. Dakle, Octavia Butler je poznata spisateljica
po njoj su imenovali mjesto gdje se, dakle, Perseverance spustio, po toj slavnoj spisateljici. Evo, ona je to zaslužila, ona je umrla u prošlom desetljeću, bila je jako poznata i jako je bila nagrađivana kao spisateljica znanstvene fantastike. I evo njoj času dali ime. To nije ime koje će sad uzeti Međunarodna astronomska unija, jer se ne radi o nekoj lokaciji terena, mislim, ne radi se o nekom krateru ili planini, nego to je samo mjesto koje je zapravo sad prazno, jer rover već otišao s tog mjesta, ali su oni nazvali to mjesto, je običaj NASA da imenuje s nekim imenom mjesto gdje se spuštanje, znači, obavilo. E, vidite, to je to područje, ako su ovdje neka tekle rijeke, tu je bila ta velika delta, tu su velike naslage sedimenata i to je ono što je znanstvenicima interesantno. A tu se, znači, spustio Perseverance. E sad imamo jednu geološku sliku. Imamo geološku sliku, ovdje vidimo depozite prašine koju je donio vjetar. I to može biti prašina koja potiče davne, recimo, vulkanske aktivnosti. Imamo pješane jezera, evo tu se vidi gdje je dolina Neretve, onda imamo opet jedan gornji dio terena gdje je također vjetar nanio prašinu, ali ovo su sedimenti koje su možda donijele rijeke, jer postoji mišljenje da je ovdje nekad bilo jedno jezero u koje se rijeka ulijevala i ta rijeka je nanosila takve sedimente upravo na tom svom ušću. To je naravno bilo jako davno, možda prije više od 3,5 milijarde godina, jeli? Ali kad na Zemlji na takvim nanosima tražite nešto, na Zemlji nađete fosile neke, pa sad oni razmišljaju, pa evo, to je jedno mjesto gdje želimo, ako želimo tražiti, tu možemo tražiti neke znakove davnog mikrobiološkog života na planetu Marsu. A ova žena, koja se rodila u Kumrovcu, ona zapravo vodi ekipu geologa koja mora izabrati uzorke koje će rover ispitivati i prikupiti, pripremiti da bi se jednog dana ti geološki uzorci mogli dopremiti na Zemlju. Ovdje se već planira gdje bi rover zapravo išao ovdje gdje su ovi nanosi, penjao se na veću visinu i onda došao do doline Neretve. A ovdje je mjesto spuštanja, i sad će rover, tu su dvije mogućnosti, ali mislim da će rover krenuti ovom tu misijom, da dođe ovdje do ruba ovih sedimenata i da onda ovdje nađe pogodan teren gdje će se probijati i tako će biti evo ta njegova trasa prema dolini Neretve. Pogledajte, prošli tjedan je vozilo napravilo prvu malu vožnju, onda se na mjesto krenulo, a onda je krenulo dalje. U međuvremenu je već prešao oko 70 metara od mjesta spuštanja. Ovo je zanimljivo. Ovo je jedan ostatak delte koji je posebno izdvojen. To su sedimenti koji su posebno izdvojeni. I ovo je udaljeno 2300 metara, znači malo više od 2 km udaljeno od samoga rovera. A ova stijena, ona je puno bliže nama, ona je široka 2 metra i nalazi se 130 metara od mjesta gdje se Perseverance spustio. Evo ovako će izgledati taj mali let helikoptera koji ima dvije helice i ovdje gore su sunčeve baterije. Taj mali helikopter koji ima manje od 2 kg, on je svoje baterije napunio na samom roveru, a poslije prvog leta on će baterije puniti pomoću fotonaponskih ćelija koje se nalaze na njegovome vrhu. Očekuje se da će u tijeku mjesec dana biti napravljeno 5 pokusnih letova. To je čisto jedan demonstrator da se vidi, da se demonstrira da li je zaista moguće letjeti u atmosferi planeta Marsa na ovaj način, tako da bi se on mogao podignuti možda 10 metara iznad tla i taj let bi mogao trajati najviše po oko pola minute. Sada, Perseverance sad mora naći teren, takozvani heliotrom, gdje će on ispod svog trbuha ispustiti ovog malog helikoptera, udaljiti sa 100 metara i sa 100 metara daljine snimati kako će ovaj mali helikopter uzletiti. Helikopter će komunicirati sa roverom, a rover će onda prenositi signale orbiteru i preko orbitera, znači će prenositi na Zemlju. Sad sam ja završio sa misijom Perseverance,
čije je, znači, glavna svrha s jedne strane traganje za eventualnim tragovima života na Marsu, ali bez obzira na traganje za životom, misija je svakako zanimljiva jer se želi se istraživati davna geološka prošlost Marsa i promjene klime koje je Mars nekada imao. Prema tome, za planetarne geologe ovo je dragocjena misija kao i svaka druga misija za Mars. Naravno, svaka misija ima svoje specifičnosti, ima svoje posebno mjesto gdje se spušta, ima posebne instrumente, iako recimo neki instrumenti su slični onima na roveru Curiosity, ali su ovi još usavršeni i još su precizniji. Ovo je kineska raketa Dugi Marš 5 koja je omogućila da Kini da lansira svoju tešku letjelicu prema planetu Marsu, ali ta raketa je ujedno raketa koja će Kini omogućiti da uskoro počne slagati svoju prvu modularnu svemirsku postaju koja će biti slična nekadašnjoj ruskoj svemirskoj postaji Mir koja je bila prva modularna postaja. Ovako će ta postaja izgledati. Imaće jedan glavni modul, teretni brod koji će, to je automatski brod koji će biti za opskrbu, i imat će dva znanstveno-istraživačka eksperimentalna modula, a tu će dolaziti brod Shenzhou koji će doći sa posadom. I ovdje, znači, još imate mogućnost da na dva mjesta imate ovdje mogućnost spajanja svemirskih letjelica. Znači, ovdje jedan dok za pristajanje, a ovdje drugi, a ovdje se nalaze ukupno 4 doka za pristajanje. Ovi moduli će automatski doći i pristati na glavni modul ove kineske svemirske postaje. Ovaj glavni modul bi mogao biti lansiran negdje do sredine ove godine, dakle vrlo brzo. Evo jedan umjetnički prikaz kako će to izgledati u svemiru sa velikim fotonaponskim ćelijama. Evo još jedan prikaz, tu su imena pojedinih dijelova. Dakle, Shenzhou je brod koji vozi posadu, ovo su dva eksperimentalna modula, Tianhe je ovaj glavni modul. Glavni modul ima negdje oko 22,5 tone, a Tianshou, to je teretni modul koji opskrbljuje sa svim namirnicama, potrepštinama, a i sa gorima opskrbljuje ovu svemirsku postaju. Evo, ovdje vidimo, ovo je upravo raketa koja se sad sprema za lansiranje ovog glavnog dijela kineske orbitalne postaje. A ovo su dijelovi rakete Dugi Marš 2F, to je raketa koja će ponijeti svemirski brod Shenzhou 2. S tom raketom će ove godine prvi astronauti krenuti na ovaj prvi modul kineske modularne orbitalne postaje. Ovdje na otoku Hainan, tu na jugu, tu se nalazi ovaj novi kozmodrom kineski, odakle će biti lansirani dijelovi ove kineske svemirske postaje. A sad malo o svemirskoj letjelici Starship, koju radi tvrtka SpaceX Ilona Muska. Dakle, ovdje vidimo, prvo su napravili jednu jednostavnu letjelicu da isprobaju rad raketnog motora, to je motor Raptor koji radi na tekući metan i tekući kisik. Onda je došla ova testna letjelica broj 5, koja je malo čudno izgledala, s kojom su išli 150 metara u vis, pa onda broj 6 slično, a onda letjelica visoka 50 metara. Dakle, jedan pojednostavljeni prototip budućeg svemirskog broda. I SN8, i SN9, i OL1, i SN10, svi su obavili specifične manevre, popeli su se 10 km u vis, a onda su nakon toga zauzeli jedan moderan položaj i u tom moderanom položaju su polako glisirali prema zemlji, dakle motori su bili ugašeni da bi se motori ponovo palili. Znači, radi se ovaj manevar da letjelica, dakle, u ovom horizontalnom položaju ide prema zemlji, ponovo se pale motori, uspravlja se i onda se spušta na tlo. U prva dva slučaja spuštanje je bilo prebrzo pa je došlo do eksplozije, u trećem slučaju spuštanje je bilo bolje, međutim ipak je bilo malo prebrzo i došlo je do kvara, tako da letjelica koja se spustila, ona je nakon nekoliko minuta eksplodirala jer se stvorio kod spuštanja jedan požar. Znači, sve tri ove letjelice koje su otišle 10 km, sve tri su, znači, na kraju završile sa eksplozijom, i broj 8, i broj 9, i broj 10. Ali već je broj 11 spreman i on će možda već idućih dana će broj 11 krenuti. Dakle, vidimo, ovaj način na koji
SpaceX usavršava ovaj svoj budući svemirski brod. Znači, on radi mnogo eksperimenata, stječu nova iskustva i svaki leting donosi nove podatke, more novih podataka da bi mogli savršiti tu letjelicu. To je jedan vrlo ubrzani rad i te eksplozije koje se događaju samo pokazuju da Elon Musk radi nešto jako brzo. On je spreman upravo da kroz takve testove usavršava svoju letjelicu i može se dogoditi da u roku od godine dana on ovakvu letjelicu lansira prvi puta u orbitu kod našeg planeta. Jer ova letjelica koja je visoka 50 metara, široka 9 metara, ona će kad bude puna s gorivom, ona će imati preko 1000 tona. Ali to je zapravo drugi stupanj rakete. Prvi stupanj je zapravo puno, puno veći. Evo vidite ovdje kako izgleda spuštanje te letjelice. Ona ima tri raketna motora Raptor. Ovo je eksplozija pri dodiru tla. Ovdje vidimo da se nešto dogodilo, ovdje već mali požar se vidi u tom zadnjem dijelu. Nije lako raditi s letjelicom tako velikom koja radi čudesne manevre u zraku, a onda je problem sa gorivom koji se na čudan način premiješta u spremnicima te grdosije. Ali oni su uspjeli u tri eksperimenta, jako dobro su uspjeli u zraku napraviti to manevriranje, gašenje motora, zauzimanje novog položaja, ponovno paljenje motora i uspravljanje i let sa spuštanjem. Evo ovdje vidimo Elona Muska kraj krhotine ovog zadnjeg testnog primjerka broj 10. A ovo je pogled iz zraka, dakle ostaci tog prototipa letjelice. Dakle, to je zaista ogromna letjelica. Ovako bi jednog dana izgledao taj dio letjelice gdje bi se moglo smjestiti jako puno putnika. A ovo je zapravo taj Starship Elona Muska. Vidite, on je veći od nekadašnje američke rakete, Saturn 5. Ovo je bio Saturn 5. Ovo je raketa koju su Rusi radili za let na mjesec. Amerikanci su sad naručili i uz pomoć Boeinga rade u veliku raketu. Ali vidite, ova američka raketa koju je NASA dala napraviti, koja još nije imala prvi let, najranije može biti prvi let krajem ove ili iduće godine, ali ta američka raketa, ovo će biti ta prva varijanta, ona će biti samo za jednu svemirsku misiju. A Elon Musk želi s ovom raketom da se i prvi i drugi stupanj da se koriste mnogo puta. Ako u tome uspije, onda zaista mu niko neće biti ravan, jer imati takvu divovsku raketu koja se ponovo koristi, to će biti zaista nešto jako, jako dragocijeno. Ovaj čovjek, Isaac Mann, on je naručio jedan let kod Elona Muska. Znamo da prošle godine SpaceX je lansirao dva puta svoj brod Dragon, prvo sa dva člana posade, pa onda četiri člana posade, koja je išla na svemirsku postaju. Dakle, to se sad već uhodalo. Znači, SpaceX uspješno lansira letove s ljudskom posadom. Ali, krajem ove godine se planira prvi let gdje će kompletna posada biti neprofesionalna. Odnosno, zapovjednik će biti ovaj čovjek koji je biznismen, koji je inače vrlo sposoban pilot na mlaznim avionima i on se sad priprema da bude zapovjednik u kapsuli Dragona. A on će platiti ne samo let sebi, nego će platiti let za još troje. Prvo sljedeće tijelo koje je on uplatio je za ovu djevojku koja će zapravo biti najmlađa Amerikanka u svemiru, ona ima 29 godina. I to je vrlo zanimljivo, ona kad je bila mala posjetila je Houston, izrazila je želju da leti u svemir. I što se dogodilo? Ustanovila se uskoro da boli od raka kostiju. Završila je u bolnici, tamo je izliječena. Ona ima u svojoj lijevoj nozi metal. To će biti prva osoba koja na neki način s metalom u svom tijelu će moći letiti u svemir i time će zapravo pokazati da obični ljudi mogu otići u svemir. Ova djevojka, ova žena, ona je danas radi u istoj toj bolnici u kojoj su je izliječili. Ona tamo danas radi kao asistent liječnicima. Ona bodri mlade ljude i ona zapravo će iz orbite oko zemlje, ona će biti jedan primjer za mlade ljude koji su bolesni, što može zapravo sve čovjek
koji je mlad, koji je pretrpio bolesti, što može zapravo u životu postići, to ona želi svojim primjerom pokazati i bodriti sve one koji su bolesni da zapravo budu optimistični i da budu ustrajni u svom nastojanju, da budu jednog dana sposobni ljudi i zdravi ljudi. A ovo će biti opet jedna privatna posada gdje će zapovjednik biti bivši astronaut NASA-e koji će zapravo sa još troje ljudi poletjeti u misiji koju će platiti jedna privatna tvrtka Axiom. Ta privatna tvrtka planira u bliskoj budućnosti svoju malu svemirsku postaju i ona je naručila od Elona Muska jedan let za četvero ljudi u privatnoj misiji koja će trebati nekoliko dana, a neće ići na samu međunarodnu svemirsku postaju. To je ono što se planira negdje za sljedeću godinu. I još bih rekao to da nedavno je, to je bilo dakle ove godine, nedavno je po prvi puta jedna nova raketa lansirala satelit u orbitu oko Zemlje. To je raketa Launcher One, tvrtke Virgin Orbit, koja spada u grupu Virgin Galactic. I oni su iskoristili avion koji je ponio raketu koja je lansirala mali satelit u orbitu oko Zemlje. Tako da sad postoji još jedna raketa kada treba lansirati male satelite u orbitu oko naših planeta. Ono što je važno, ovo je prva raketa na tekuće gorivo koja se na ovaj način lansira. Jer jedina raketa do sada koja je išla u orbitu, a bila je nošena na avionu, to je bila raketa Pegasus, koja je raketa na kruto gorivo. Ali ovaj Launcher One, to je raketa na tekuće gorivo koja je imala nedavno svoju prvu misiju lansiranja nekoliko malih satelita u orbitu, znači oko naših planeta. Ovako izgleda avion je ispustio raketu i ona je krenula dakle prema orbiti oko našeg planeta. Evo, time sam ja došao do kraja ovog malog pregleda što je zapravo trenutno interesantno sada u astronautici. Još moram naglasiti da će ove godine biti lansirana jedna međuplanetarna misija agencije NASA koja je za cilj da sljedeće godine pogodi jedan asteroid. I to je onaj dvojni sustav gdje je glavno tijelo široko oko 800 metara, a ovo manje tijelo je široko 160 metara i to manje tijelo će ta letjelica pasti velikom brzinom 6 km u sekundi i onda će se mjeriti koliki je efekat kad letjelica udari u takav mali asteroid. To će biti jedna demonstracija kako bi jednog dana mogli da skrenemo neki asteroid koji bi bio potencijalno opasan za naš planet. Evo, hvala vam lijepa, a sad da vidimo da li ima pitanja. Evo, ima jedno pitanje pa možemo... A, ovako, samo malo da vidimo koje ćemo. Mislite li da je dugoročno izvedljivija i vjerojatnija kolonizacija Marsa ili kolonizacija visokih slojeva Venerine atmosfere? Pa naravno, prvenstveno Mars. Dakle, bit će teško nešto raditi u atmosferi Venere, bit će moguće naravno sa automatskim letjelicama, ali nešto veće ne vjerujem. Prema tome, Mars je pogodan za kolonizaciju i kao što danas postoje baze na Antarktici, tako će jednoga dana postojati baze na Marsu. Kad će to biti, da li će ljudi doći na Mars u roku od 10 do 20 godina, teško je reći, jer to s jedne strane ovisi od političke volje, s druge strane ovisi i o tome koliko će SpaceX imati uspjeha u svojim pripremama i razvoju svoje rakete, koliko će se čovjek moći uspješno boriti protiv opasnosti od radijacije na putu do Marsa, tako da je vrlo teško danas reći kad će ljudi doći na Mars, ali vjerujem da će sigurno doći na Mars i to ne u tako dalekoj budućnosti. Okay, hvala. Ima još jedno pitanje. Hoće li biti spuštanja rovera na mjesec? Čujem da će ih biti 6 ove godine. Neće baš ove godine, ali između ostalog agencija NASA je naručila od privatnih tvrtki, pa i nekih novih tvrtki, da im spušta neke instrumente na površinu mjeseca. Dakle, bit će više lendera i prvi će ići već ove godine, novi će doći iduće godine. Japanci spremaju dva. Jedna japanska privatna tvrtka iSpace sprema malog rovera, a i japanska svemirska agencija također sprema jednog rovera za mjesec. Prema tome bit će još tih rovera. Ruska svemirska agencija će u listopadu ove godine lansirati jednu svoju lunu koja se treba spustiti na mjesec i to će biti prvo lansiranje iz Rusije
od davne 1976. godine, dakle uskoro ćemo češće slušati o spuštanjima na naš prirodni satelit. I u toku ovog desetljeća očekujemo i dolazak, ponovni dolazak ljudi na površinu mjeseca, jer sigurno je da će mjesec biti jedna baza gdje će se stjecati iskustvo potrebno za let dalje, za let prema Marsu. Ovako, sljedeće pitanje, zašto Europskoj svemirskoj agenciji toliko komisija završava neuspješno u odnosu na NASA-ine? Pa ovako, ExoMars prvi dio je jedan uspješan orbiter, a ona letjelica europska koja se razbila, to je Schiaparelli, to je bio jedan tehnološki demonstrator koji se razbio zbog jedne greške u softveru. Međutim, Schiaparelli je bio jedan tehnički demonstrator, a glavni dio s instrumentima je orbiter koji i dalje kruži oko Marsa. I onaj stari europski Mars Express, i on je već jako dugo godina u orbiti oko planeta Marsa, tamo negdje od 2003. godine, dakle 18 godina. Prema tome vidimo da Europa ima uspješne misije, sjetimo se onda jedinstvene misije Rosetta na komet, Churyumov-Gerasimenko. Dakle, vidimo da Europa ima uspješne misije, tako da nije tako često baš da im se dogodi neki neuspjeh kao što je bio taj slučaj sa Schiaparellijem. Onaj Beagle 2, ona mala sonda koju je napravila Velika Britanija, koja se također nije javila s Marsa, ona se nije javila jer se nije jedan njen dio otvorio nakon spuštanja. Ona je snimljena na površini Marsa, međutim, to je bilo tvrdo spuštanje. Tad nije bilo motora da bi tu sondu lagano spustili, govorim znači o Beagle 2 kojeg je prema Marsu ponio Europski Mars Express. Tako da, europski orbitelji za Mars su jako bili uspješni i dalje funkcioniraju u orbiti oko Marsa. Planiraju li se baze na mjesecu radi proizvodnje goriva i lakšeg slanja u orbitu? Prvenstveno se planira baza na mjesecu zbog znanstvenog istraživanja, ali će nastojati da tamo prvenstveno koriste materijal za gradnju baze i za proizvodnju kisika i za vodu koja će biti potrebna posadi koja će biti u toj bazi na mjesecu, a onda dolazi na red punjenje gorivom lendera koji će se spuštati na mjesec i vraćati u orbitu oko mjeseca. To će biti prvi zadaci kada se malo opširnije bude radilo nešto na površini mjeseca. Evo jedno ovako zanimljivo pitanje, kako funkcionira orijentacija i navigacija letjelica u svemiru? Znači, zamislimo da smo u svemirskoj letjelici koju lansiramo u svemir. Kako znamo, hoćemo li usmjeriti gore, dolje, lijevo, desno? Letjelica ima svoje žiroskope i ona točno u svakom trenutku može poslati podatak u kakvom se ona položaju nalazi. Ona ima određene male zamašnjake pomoću kojih može da mijenja položaj i da rotira bez da upotrebljava svoje raketne motore. I na kraju, letjelice obično imaju kameru koja snima zvijezde, to uspoređuje sa mapom u računalu i na taj način letjelica može znači sama da promatrajući nebo da se sama orijentira i da pokaže sebi i nama zapravo u kom položaju se znači ona nalazi. Ovako, imali smo i pitanje kada se planira ljudska posada na mjesec, ali to smo već spomenuli. Službeno je NASA dobila zadatak do 2024. ali nisu odobreni novci u dovoljnoj količini, tako da očekujemo negdje do kraja ovog desetljeća, očekujemo prvo spuštanje jedne žene i prvo sljedećeg čovjeka na mjesec. Evo, i zadnje pitanje, što je s James Webb teleskopom? James Webb teleskop bi mogao poletiti do kraja ove godine ako bude sve u redu. On je vrijedan sada već skoro 10 milijardi američkih dolara. Puno kasniji, ali to je toliko komplicirano i osjetljivo da nije čudo da se toliko odgađalo. I pandemija je to malo odgodila, ali ipak evo dolazi vrijeme da će James Webb biti uskoro lansiran. Do kraja ove godine pomoću europske rakete Ariane 5. Hvala lijepa. Evo, hvala lijepa, Ante. Želim još puno ovakvih predavanja da nam održite. Hvala, pozdrav svima. Ugodan večer. Pozdrav.